Poslednje je u nizu primjera da su bošnjački političari, igrači američkih zvaničnika, dokaz je istup ministra komunikacije i saobraćaja u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine Edina Forte, koji je boravio u Vašingtonu, a u kojem priziva nove američke sankcije, potvrđujući da je trojka 100% kaparisana od marfija i američkog uticaja, mišljenja je zamjenik predsjedavajuće Savjeta ministara Staša Košarac. On je još jednom ukazao da je indikativno da predstavnici trojke uporno stavljaju metu na čelo zvaničnicima Srpske, iznoseći lažne i gnusne optužbe na račun Srpske. Pozivi na sankcije su proizvod njihove podle politike u kojoj iznose neistine o procesima u BiH na način da Srpsku kvalifikuju kao glavnog kočničara, posebno kada je riječ o EU integracijama. Pri tome, trojka redovno prećuti činjenicu da je plan rasta blokiran upravo zbog problema u Federaciji BiH, odnosno njihove nesposobnosti i nemogućnosti da postignu dogovor sa SDA. Za šefa kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Sanju Vulić, Edin Forto je, kako je navela, korisni američki alat. Njegova najava sankcija SAD-a protiv onih koji, kako kaže, ruše ustavni poredak BiH, po ko zna koji put potvrđuje da muslimansko Sarajevo otvoreno priželjkuje političku eliminaciju predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, jer su on i SNSD najveća smetnja u realizaciji njihovog sna o unitarnoj BiH i ukidanju Republike Srpske. Ona je navela da i ova izjava pokazuje da Forto sa oduševljenjem prihvata ulogu kanala komunikacije i prenosi javnosti da je negdje bio i nešto čuo. Dodatni paradoks je u tome što se Forto na proputovanju u Sjedinjenim Američkim Državama predstavljao kao zamjenik guvernera BiH u Svjetskoj banci, a činjenica je da predsjedništvo BiH nije na prijedlog Savjeta ministara utvrdilo predstavnike Bosne i Hercegovine u međunarodnim financijskim institucijama, dodao je Košarac.